mjesto u kojem možemo naći puno elemenata koji mogu biti uzor drugima. Ovdje imamo jedno propulzivno gospodarstvo, ovdje imamo zaposlenost koja je visoka za naše prilike i ovdje imamo nešto što je isto tako vrlo važno, odlične odnose sa susjedima Slovencima. Prijateljima, suradnje i gospodarska i kulturna i ljudska, prijateljska. I zato evo upravo ovo mjesto je jedno od onih koje želim posjetiti i koje želim i na neki način pokazati kao dobar primjer.